Riješiti ovaj 27.3, državna natura 2021. B razina, ljetni rok. Zadatak je ovdje riješen. Taj tip zadatka se uvijek pojavljuje na državnoj maturi. Uvijek eksponencijalna jednadžba s bazom 10. Znači, nema potrebe ga rješavati na kalkulator, ali na kraju videa ću vam riješiti ovo na ovaj kalkulator. Dakle, idemo sad pješke. Ovaj 0,0001 možemo napisati kao razlomak 1 kroz 1, 2, 3, 4, znači imamo 1, 4, 0. Je 10 na x minus 6. Ovo je 10 na četvrtu. 1 kroz 10 na četvrtu. Jednako je 10 na x minus 6. Sad ovog dignemo gore, znači iz nazivnika u brojnik, to je onda 10 na minus četvrtu, jednako je 10 na x minus 6. Imamo pravilo, 1 kroz a na n-tu je a na minus n-tu. To je reverzibilno, znači ide lijevo i desno. To smo koristili ovdje. Imate uvijek te zadatke, pronađite u svake godine je bar jedan. Stavite i 10, probajte ih riješiti. Sad ima ovi kalkulatori koji daju riješiti na kalkulatoru. Lijevo i desno imamo istu bazu, baze ukinemo. Minus 4 je x minus 6. X ide lijevo, minus x je, 4 ide desno, mijenja predznak. Znači minus x je minus 2 puta minus 1, dobijemo x je 2. Provjerimo jer nam je točno. Točno nam je, a sad ćemo ga na kalkulator. Dakle, kako to radimo? Upalimo kalkulator, stisnemo ovaj tipku meni i izaberemo ovo tu, znači pod jedan strelicom. Znači kad vam je potamljeno, stisnete jednako. Ok, i sad idemo. Pišemo 0,0001 i sad ne jednako ovaj tu, nego ovu alfa pa kalk, to je, dobijete ovu jednako, znači crveno, alfa kalk je jednako. I sad idemo 10 na eksponent, ovu znači tipku x na eksponent. I pišemo gore x. Imate ovdje desno x, znači taj x, minus 6. Možete spustiti dole. I sad ne stisnuti jednako, nego shift solve. Znači shift i ovo tu kalk ili solve. Jel? I on nam je izbacio ovo i sad stisnemo jednako. I sad na većem je bio rekao. Da li nam je rekao? Nije, pobrisao ga. Pauza.